Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na ovu preskonferenciju. Sazvala sam je između ostalog zato što mi se čini da ćemo o sustavu borbe protiv korupcije pričati još svega dan, dva, toliko koliko je potrebno da se raspravi i vidi hoće li doći do smjene glavne državne odvjetnice, toliko koliko još traje rasprava u Saboru o novom zakonu o sprječavanju sukoba interesa, a nakon ta dva, tri dana slijedi takozvana susvita, kao što bi to rekao jedan pjesnik. Vidjeli smo na primjeru Zlate Hrvoj Šipek i Vanje Marušić kako su nam i Uskok i Dorh porozne institucije koje su sklone progledati kroz prste najmoćnijim korumpiranim političarima umjesto da se protiv takvih najviše bore. Činjenica je da sve kad bi i Uskok i Dorh imali najneovisnije, najstručnije, najhrabrije ljude, još uvijek bi i Uskok i Dorh po kapacitetu ljudi koji tamo rade bili preslabi da se nose sa svom ovom poplavom novih afera koje se otkrivaju u medijima iz dana u dan. Niti jedan sustav, pa ni onaj najbolje uređen od strane represivnih tijela kaznenog progona, ne može funkcionirati bez dobre prevencije. Tu preventivnu kontrolu političara trebalo bi provoditi tijelo kao što je to primjerice Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. I čitav niz godina naše povjerenstvo je tu svoju preventivnu kontrolnu ulogu obavljalo doista dobro. Imali smo respektabilne rezultate. Kada se pogleda s kakvim se ministrima okružio Andrej Plenković, kada vidimo korupcijske afere i primjere sukoba interesa kod ministrice Žalac, kod već pomalo zaboravljenog ministra Tolušića, pa ministrice Dalić, pa Kuščevića, pa Gorana Marića i drugih, možemo zaključiti da je potpuno jasno zašto je upravo Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa za ovu vlast bio najveći kamen spoticanja. Naime, za razliku od pravosuđa koje djeluje sporo, povjerenstvo je svoje odluke moglo donositi u relativno kratkom roku, a posljedice odluka povjerenstva mogu dovesti i do pada vlade. U suštini, jasno je da se novi zakon o sprječavanju sukoba interesa svodi na slabljenje uloge i moći povjerenstva kao jednog od najvažnijih antikorupcijskih preventivnih tijela. Međutim, želim reći da su se u javnosti čula i teze kako ovaj novi zakon donosi i nešto novo, unatoč tome što je gledano u cjelini to veliki korak unatrag. Pa je u tom dijelu s kojim se ministar pohvalio, a neki su mu bili skloni vjerovati na riječ, moram reći da i taj mali iskorak zapravo zaslužuje ismijavanje i ne donosi ništa novo. Primjerice, ministar se pohvalio da novi zakon proširuje doseg primjene na čitav niz novih javnih funkcija, pa pri tome nabraja primjerice glavnog ravnatelja HRT-a, pa nabraja da će od sada obveznik po ovom zakonu biti povjerenik za informiranje, ravnatelj AZOP-a, članovi upravnog vijeća HERE, HANFE, uprava Jadranlinije, generalni direktor Hrvatskih voda, direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dakle, riječ je o dužnostima koje su doslovno od primjene ovog zakona od 2013. pa nadalje obveznici postupanja po zakonu o sprječavanju sukoba interesa i to nije ništa novo. Vjerujem da se čitava javnost sjeća slučaja Gorana Radmana i inih drugih. Dakle, ovakvu blamažu mislim da se do sada nije priuštio niti jedan jedini ministar. Ono s čime se ovaj zakon bavi je između ostalog i terminologija. Pa kao velika novost uvodimo to da se izvješća o imovinskom stanju dužnosnika više neće tako zvati, nego eto, uvriježit će se onaj popularni naziv imovinske kartice. A sami dužnosnici više neće biti dužnosnici nego obveznici primjene ovog zakona. Dakle, to su ti veliki iskoraci i velike novotarije koje ovaj ministar sa sobom donosi. Pritom, kad se već uspustio u terminologiju, meni je žao što se nije sjetio promijeniti i sam naziv tijela, jer jedna institucija koja je formirana kao profesionalna, u kojoj članovi stalno i u radnom odnosu obavljaju neku funkciju, sasvim sigurno više se ne može zvati povjerenstvo. Puno primjereniji naziv bi bio Ured za prevenciju korupcije, ali to bi onda tražilo i bitno drugačiji sadržaj i doseg ovlasti tog tijela, a naravno da za tako nešto ovakva vlast nema nikakve volje. Nadalje, prava suština je to što sada više nemamo onih famoznih načela djelovanja, niti mogućnosti da povjerenstvo za povredu nekakvih etičkih principa donosi bilo kakve deklaratorne odluke. Dakle, to je sva suština, to je ono što s ovim zakonom i htjelo postići. Koliko je to besmisleno pokazuje činjenica da smo nekada imali u zakonu obavezu da dužnosnici pitaju povjerenstvo kada su u dvojbi je li neko ponašanje moralno, etično, principijalno, štitili na taj način dignitet odluka koje se donose od strane tijela javne vlasti. E sada je to promijenjeno, pa će sada naši političari pitati povjerenstvo je li nešto u skladu sa pravilima iz tog zakona. To je kao da recimo za građane uvedete obavezu da prilikom prelaska kroz crveno pitaju Ministarstvo unutarnjih poslova je li to dopušteno zakonito ili nije. Nadalje, zakon je povećao broj podnošenja imovinskih kartica, pa će sada svaki obveznik imovinske kartice podnositi jednom godišnje. Međutim, kako će se provoditi redovita provjera tih imovinskih kartica, to u zakonu nije osmišljeno niti jednom jedinom riječju, unatoč tome što je Ustavni sud još prije 10 godina, dakle davne 2011. godine, uputio Hrvatski sabor da se upravo procedurom i postupkom provjere imovinskih kartica ponajviše pozabavi. Dakle, u tom dijelu u 10 godina nismo napravili niti jedan jedini iskorak, nismo osmislili jednu jedinu rečenicu zato što je očito cilj da se do prave sadržane provjere imovinskih kartica nikada niti ne dođe. Sada će to postati puka forma koja će se, eto, umjesto svake 4 godine ili povodom bitne promjene u imovinskom stanju, formalno podnositi svake godine. Kada govorimo o ulozi povjerenstva, do sada je njihova najveća moć proizlazila ne iz toga što imaju neke moćne sankcije, već iz javnosti rada, iz javnih sjednica i javne objave odluka povjerenstva. Kako bi se i taj posljednji tračak nade da će od rada povjerenstva biti ikakvog smisla, kako bi se i to ukinulo, sada je osmišljeno da povjerenstvo na temelju svoje diskrecijske ovlasti može isključiti javnost sa sjednice, a isto tako i isključiti javnu objavu svoje odluke, ako tako nalaže zaštita privatnosti, javnog interesa ili javne sigurnosti. Dakle, veći nonsens je teško i zamisliti. Pri tome, za predsjednika povjerenstva više se ne traži uvjet položenog pravosudnog ispita, očito se traži netko ko će imati doseg znanja jednog običnog lupača pečata, pa će tako doista i svojim radom moći zabiti doista onaj zadnji čavao u lijes važnosti i uloge ove institucije. U konačnici, ovaj zakon će biti usvojen takav kakav je, a s njim ili bez njega povjerenstvo je već sad postalo tijelo bez prave snage i bez značaja. Tek nakon što se HDZ smijeni s vlasti, sustav borbe protiv korupcije i ovlasti svakog pojedinog tijela, nažalost, morat ćemo početi osmišljavati i stvarati ispočetka. Hvala.